Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, u vijestima poslušajte. Federalna policija pretresa 13 lokacija zbog droge i prodaje oružja. MMF upozorio vlasti u BiH na niski rast BDP-a i visoku inflaciju, te potrebu povećanja kamata. Počeo rast kamata u BiH, to znači da je novac građanima skuplji. Europska komisija odlučila poslati dodatnih 1,5 milijardi eura pomoći Ukrajini. Završena priča. Jagode na otvorenom uništene, iz plastenika spašeno 10%. Pod nadzorom tužitelja tužiteljstva BiH, policijski službenici Federalne uprave policije uz asistenciju policije Ministarstva unutarnjih poslova Republike Srpske u okviru operativne akcije kodnog naziva DM provode službene radnje na području Županije Sarajevo, Unsko-Sanske županije i RS-a na ukupno 13 lokacija. Aktivnosti se realiziraju pod nadzorom tužitelja tužiteljstva BiH, a na temelju naredbi Suda BiH. U suradnji s Europolom, Agencije za provedbu zakona u više europskih država, Hrvatska, Slovenija, Njemačka, Nizozemska, Belgija i druge države članice Europske unije provode aktivnosti pretresanja imovine i osoba osumnjičenih pripadnika međunarodne grupe za organizirani kriminal koja duže vremensko razdoblje djeluje na području zapadne Europe zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična djela, organizirani kriminal u vezi s krivičnim djelima, neovlašteni promet opojnim drogama i neovlašteni promet oružjem i vojnom opremom te proizvodima dvojne upotrebe. U interesu istrage i međunarodne operacije koja se istovremeno realizira u više zemalja, u ovom trenutku tužiteljstvo BiH ne može davati više informacija za medije. Šefica misije Međunarodnog monetarnog fonda u BiH je na preskonferenciji u Središnjoj banci BiH pojasnila da predstavnici MMF-a do sada nisu primili formalni zahtjev od predstavnika vlasti u BiH za eventualni aranžman s MMF-om. Ako primimo zahtjev, bit ćemo spremni pružiti podršku BiH kao i do sada, potvrdila je šefica misije Međunarodnog monetarnog fonda u BiH. U okviru aktualne posjete MMF-a Bosni i Hercegovini izražen je stav MMF-a da se u državi trebaju podići kamatne stope jer više kamatne stope pomažu u borbi protiv inflacije. Pozivamo Središnju banku da poduzme mjere odmah u smislu smanjenja razlike između kamatnih stopa u BiH i onih u eurozoni. Dakle, ne odjednom i nekompletno do nivoa kakve su kamatne stope sada u eurozoni, već na određeno postepeno smanjenje te razlike, naglasila je šefica misije Međunarodnog monetarnog fonda u BiH. Rast kamatnih stopa u Bosni i Hercegovini, koji se dugo najavljivao, je krenuo, prenose mediji. Loša vijest je što je novac skuplji za građane, a dobra što nije došlo do rasta kamata za kompanije. Naime, prosječna efektivna kamatna stopa na kredite banaka sa sjedištem u Federaciji BiH u prvom kvartalu ove godine bila je 3,71%. Na početku, ali i na kraju prošle godine, ta stopa je bila 3,59%.
Europska komisija obećala je Ukrajini novu pomoć u vrijednosti 1,5 milijarde eura. Objavio je u utorak Brisel. Riječ je o četvrtoj tranši pomoći za Ukrajinu uz 18 milijardi eura planiranih kroz mikrofinancijski paket pomoći. Od početka godine platili smo 7,5 milijardi eura mikrofinancijske pomoći. To financiranje znatno je pokrilo hitne financijske potrebe, rekla je predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen. Predsjednik udruge Vrgoračke jagode Milan Franić rekao je danas da su jagode na otvorenom potpuno uništene u poplavi i da su za ovu godinu završena priča, a iz plastenika će se, kaže, iskoristiti 10%. Za ovu godinu sezona vrgoračkih jagoda gotova, izjavio je nakon poplava koje su pogodile vrgorački kraj, prenosi HINA. Uzgajivači jagoda čekaju izlazak na teren Povjerenstva za procjenu šteta, pa će onda krenuti u vađenje i preoravanje nasada jagode. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.